znate, prije nego što sam ja došao tu, to se vama kolegama iz Bosne i Hercegovine obraćam, prvenstveno, ne želeći vas dijeliti, ali kaže, Mamić je bog hrvatskog nogometa. Mamić je gazda hrvatskog nogometa. Mamić je zatočio hrvatski nogomet. Mamić je vlasnik nogometa hrvatskog. I tako dalje, i tako dalje. I treba ga na Goli otok. Treba otvoriti Goli otok da ga se stavi na Goli otok. A šta se u tom nogometu dogodilo? Hrvatska druga na svijetu. Modrić, najbolji igrač na svijetu. Mlada reprezentacija Hrvatske plasirala se na prvenstvo Europe sljedeće godine u Italiji. Dinamo u proljeće u Europi. Dinamova B momčad u proljeće u Engleskoj. Jer to uopće nije registrirano da Dinamo svake godine igra u Engleskoj svoje prvenstvo internacionalno sa klubovima iz cijele Europe da smo otišli u proljeće. Gle, juniori naši također otišli u proljeće. Dinamo osvojio dvostruku titulu. Sada nakon 16 kola opet proglašavam Dinamom prvaka države ove godine. Zoran Mamić ostvorio dvostruku titulu u Emiratima, proglašen za najboljeg trenera Emirata. Pa dajte gospodo, pa je li ima negdje tu taj čovjek koji je zatočio nogomet, koji je vlasnik nogometa, pa ima, to ima nešto što je on dobro napravio. Kako je to on zatočio? Naravno, mogu bi još nabrati 1000 stvari, ovi tereni, ovi prekrasni tereni sada koji su napravljeni u Hrvatskoj, pa kad prvo su utjecali na kvalitetu igre, na atraktivnost igre, na imidž lige, na imidž igrača, na zdravlje igrača. Pa to je tata Zdravko naredio da se mora napraviti. Tata Zdravko. Pa ti od 22 igrača na svjetskom prvenstvu 14, pa to je tata Zdravko stvorio. Pa ja sam tog Lovrena uzeo kad je sa 14 godina na Zenici Zaklan ili ne znam ko je njegov ujak ili ko kad je bio izbjeglica ili Modrić kad mu je djed Zaklan na kućnim vratima kad je bio izbjeglica u Obrovcu 14 godina. Ja sam to odgojio, ja sam to stvorio. I danas kad Luka Modrić večeras u 21 sat u Parizu bude primao nagradu za zlatnu loptu za najboljeg igrača. Danas u normalnim okolnostima bi on trebao reći zahvaljujem se svoje obitelji, svojim roditeljima i čovjeku koji je najviše napravio za moj razvoj. Naravno da to neće reći. Jer su ga preplašili. Jer su ga ubili. Šta su mu napravili? U njegovoj vlastnoj domovini Hrvatskoj, da su od njega napravili lažova i krivokletnika. Trebao je teretit Mamića, onda bi bio Dea junak. Onda bi bio junak. Evo, to su tako te neke stvari i mogu bi tako satima pričati da vidite, tu ima 100 kaznenih procesnih krivih radnji koji su napravljeni u mom slučaju, jer to je čisto nasilje. Pa valjda sam ja zaslužio da se meni kaže hvala ti tvorče ovog čuda zvanog hrvatski nogomet. Zar ste zaboravili vi bivše državne dužnosnike Hrvatske od predsjednika države, premijera, ministara, kada kampanja kulminira kad je Niko Kovač, čestiti, pošteni, bio selektor hrvatske reprezentacije i uoči utakmice sa Italijom koja je prekinuta kod 0-0, gdje mi masakriramo Talijane od igre. Pitanje sekunde kad ćemo zabiti golove i navijači prekidaju utakmicu, jer je direktno sa državnog vrha došlo naređenje prekinite više, izbacite tu Hrvatsku, tu močvaru izbacite sa Europskog prvenstva u Francuskoj. I tad je donešena odluka da igramo bez gledatelja. Da li vas nije, gospodo, stid i sram da ste živjeli i živite u državi u kojoj hrvatska reprezentacija u kvalifikacijama u kojima ste je plasirala na svjetsko prvenstvo u Rusiju,
gdje je osvojila drugo mjesto, povijesno za sve generacije, nijednu utakmicu hrvatska reprezentacija nije igrala pred vlastitim gledateljima. Igrali smo sve utakmice u kvalifikacijama pred praznim tribinama, jer nakon Italije, kad nas nisu izbacili u Italiji, onda je bila sabotaža sa svastikom na Poljudu, pa nas ni tad nisu izbacili, nego su nam oduzeli bod i oduzeli i napravili veliku financijsku kaznu. Onda su nas pokušali, ako se sjećate, u Saint-Étienne u Bordeauxu, izbaciti u Francuskoj i tako dalje, kako je ta tiranija samo izbaciti Hrvatsku, da ne dođe tih pola miliona Hrvata radovat se na Trg bana Jelačića. Da ne može 9 miliona Hrvata u Hrvatskoj i u dijaspori biti sretno. To je, gospodu, bio cilj. To smo spriječili ja i moji prijatelji iz Hrvatskog nogometnog saveza. Nisam ja Subašić, nisam ja Mandžukić. Ne igram ja. Ali ja sam bio doista čelni čovjek i čovjek koji je zagovarao zajedništvo i sve te akcije da taj nogomet opstane, i pogledajte kako je ostano. Svi vi i vaša djeca i vaša unučad ćete biti ponosni na uspjehe hrvatske reprezentacije. A šta su oni radili? Svim silama, sa naređenjem iz državnog vrha, izbaciti Hrvatsku sa europskog i sa svjetskog prvenstva. I ja sam ovdje bio u Međugorju, a oni su se slikali fino po ložama u Rusiji, i to tako uvijek bude, znate, to tako uvijek bude. Znate, šta su Isusu radili ovom razapetom ovdje? Šta su radili Stepincu? On kad je bio u svojoj vlastoj kući, su ga gađali njegovi susjedi sa jajima, kad je prolazio ulicom. Nažalost, i ja taj križ moram proći, moram ga nositi. I Isus ga daje onoliko koliko ga možeš nositi, a ja očito imam dobra leđa i mogu ga nositi.